Da, ovaj kolega on je divan. Ma, ma kaj dobro? Ma, sad nju uvođuže. Kako se mi stavio? Dobro? Vice kolege, predstavnici medija, grada županije, uvaženi gospodine gradonačelniče, evo sve vas lijepo pozdravljam. Prigoda, nova izložba, otvaranje izložbe koja je u stvari gostujuća izložba Hrvatskog prirodoslovnog muzeja iz Zagreba, naše matične kuće i jasno suradničke kuće. Rezultat izložbe je rezultat međunarodnog projekta koji je trebao 5 godina i taj projekt u stvari je završen upravo s ovom izložbom. Ali kažem, po tehničke razloge, ovom trenutku ne mogla biti. Volio bih da malo pogledate ove panele iz razloga što organizacija izložbe i Prirodoslovni muzej u Zagrebu na uspješnom završenom projektu svima onima koji su sudjelovali u njemu. Mi se često susrećemo na raznim događajima kojima vrlo često primjera od grada. Pa sad, do sada ćemo... Očekujem jednu čestitku za 100. godišnjicu. Thank you.